Вами допустите да се подкрепа известни на най-дълго с реализация за тази страда 2010-2011 година. Статутното за Демократска партия Хрватска, правда, усвоено с мен за Марада, общинска организация, то си Демократска партия Спряд за разлика 2010-2014 година. Утвърджено е да се едно годишно държава изобщо на тема Слабоенция, а това е много прилико включуе и от изобщо организация. Прилика е то да се отвори членство организация и явност упозна с нашим радом, на тема, кой има наша организация, допринесе развоя модерния, праведни, солидарни и хуманни društва, односно наше локалне самоуправе. Упорище наше града темели се на еднаким политичким и социјалним правима и слободама, стејачење демокрација и уважавање различитости мишљења. Задача наша организација е устремно инзистирање на одржавом господарском развоју, у равномерен развитак целокупног подручја општине Скрад, водећи рачуна о очувању културног и социјалног идентитета. Притом требамо тежити успоставе друштвене, економске и политичке подлоге за унапређивање локалне самоуправе и јачању регионалног развоја, односно успоставе што ширих облика децентрализације. Moram posebno naglasiti da je naš rad prvenstveno usmjeren nastojanjima kojima želimo doprinositi jačanju, odnosno povećanju ukupne kvalitete života na području naše općine. Naša su nastojanja da se razvoj naše lokalne zajednice mora temeljiti na razvoju turizma, poduzetništva i poljoprivrede, da se pritom mora omogućiti i kvalitetan razvoj društvenih djelatnosti, prvenstveno boljih uvjeta života djece i mladih, ali i osoba treće životne dobi. Razvoj sporta i kulture u našim nastojanjima također spadaju među aktivnosti kojima pridajemo punu pozornost. Uza sva nabrojena nastojanja kojima se bavi naša stranka, u svakoj prilici vodimo računa i inzistiramo na primjeni mjera zaštite i očuvanja te unapređenje okoliša. Naša općinska organizacija SDP-a Skrad po broju članova spada među manje članice u Primorsko-goranskoj županiji. Ove nam je godine umrlo dvoje članova, pa nas raduje činjenica da nam pristupa mlađi naraštaj naše općine. Veseli nas i podatak da članovi naše organizacije najredovitije podmiruju svoje članske obaveze, ali nažalost imamo i dva člana koji duže vremena nisu ispunili svoje financijske obaveze. Gledajući članstvo u cjelini, možemo ga podijeliti na trećine i reći da je jedna trećina u izvršavanju svojih članskih obaveza aktivna u potpunosti. Jedna trećina je zbog svojih godina i zdravstvenog stanja pasivnija, dok je posljednja trećina po našoj ocjeni neopravdano pasivnija. U izvještajnom razdoblju općinska organizacija SDP-a Skrad održala je 2 sjednice općinske organizacije, 5 sjednica predsjedništva i 2 tiskovne konferencije. Naši članovi bili su nazočni na 4 sjednice koordinacije za Gorski kotar, kao i na sastanku dijela 7 izborne jedinice. Naš član županijskog odbora i predsjednik organizacije nazočili su sjednicama županijskog odbora i posebno je aktivan i klub vijećnika SDP-a pri općinskom vijeću općine Skrad. No više o radu kluba biti će rečeno kroz temu današnje konvencije nešto kasnije. Mi s ponosom možemo naglasiti da postoji tradicija socijaldemokracije u Skradu. No upravo zbog toga nas čudi spori oporavak od gubitka lokalnih izbora 2009. godine. Postoji neopravdana pasivnost članova. SDP Skrada nema se čega sramiti, već može biti ponosan na postignute rezultate dok smo vodili općinu Skradu. Je li potrebno i nas podsjećati da smo u komunalnu infrastrukturu ulagali 4 puta više nego danas? Da smo ponovno pokrenuli rad nogometnog i skijaškog kluba? Da smo omogućili osnivanje folklorne sekcije drugog kuglačkog kluba? Da smo otvorili knjižnicu, renovirali zapušteni i ruševni dom kulture, započeli izgradnju kanalizacijskog sustava, asfaltirali kilometre cesta, omogućili vodoopskrbu nekih naselja, renovirali i adaptirali zgradu PINS-a, zgradu turističke zajednice, sportski dom u Skradskoj Dragi, u Glanu, dom u Kukuvrhu itd. itd. Izgubili smo entuzijazam, a ponavljam, mi se nemamo doista čega sramiti. Pred nama su parlamentarni izbori. Traži se zalaganje svakog člana. Svatko od nas mora se zapitati koliki je njegov osobni doprinos izbornoj pobjedi. Da li je učinio što je mogao i morao. Ne smije se više desiti da naši članovi ne podrže naše kandidate, da ne daju potpis potvrde. Ne smije se više desiti da naši članovi ne glasuju, a poslije ćemo se zapitati kako smo izgubili izbore. Svi smo mi u stranku ušli dragovoljno i ne možemo čekati što će stranka učiniti za nas, već se moramo zapitati što mi činimo za stranku. Izbori pred nama neće biti lagani, niti su već dobiveni. Svi mi u svakoj prilici moramo među biračima promicati vrijednosti socijaldemokracije te ukazivati na kvalitetu naših programa, kao i na sposobnost i odgovornost naših kandidata.